Tamo na dalekom sjeveru Evrope nalazi se država koja se zove Finska. I njom je vladao kralj Riđobradi. Imao je Riđobradu. A njegov najbolji prijatelj bio je Lav. I ovo je priča o kralju i Lavu. Jedne prilike kralj Riđobradi je putovao u daleku zemlju kako bi usavršio svoje borbene vještine. Dok je plovio na svom velikom brodu, digla se oluja. Brod se nasukao na stijene i razbio u komade. Svi su se udavili osim kralja. Držao se za olupinu broda. Talasi su ga nosili 5 dana, dok ga nisu bacili na neko nepoznato ostrvo. Kralj je neko vrijeme lutao po ostrvu prije nego je pronašao čistinu na kojoj je čuo strašan urlik. Tamo je ugledao džinovskog orla koji se bori protiv jednog lava. Lav je bio na izmaku snaga. Dobri čovječe, pomozi mi ako možeš. Lav je preklinjao kralja. Riđobradi je izvadio svoj mač iz korica i jednim udarcem orlu odsjekao glavu. Spasio si mi život, prošaputa Lav. Kako ti se mogu odužiti? Gladan sam. Ako uskoro ne pojedem nešto, umrijeću od gladi, kazao je kralj Riđobradi. Sačekaj ovdje, rekao je Lav i otišao u šumu. Kralj je sjedio na stijeni i čekao. Lav se vratio sa divokozom u zubima. Ponudio je kralju. Možeš li zapaliti vatru? Upita kralj. Nisam navikao da jedem sirovo meso. Ne, ne mogu, odgovorio je Lav. Ali mogu ga pripremiti na drugačiji način. Lav je gnječio meso dok nije omekšalo, a zatim je preko njega posuo zrna bibera koje je pronašao u obližnjem žbunju. Kralj je meso halapljivo pojeo. 7 dugih godina živjeli su na ostrvu u miru. Međutim, kralj je često bio nostalgičan i pitao se hoće li provesti ostatak života na ostrvu. Vremenom mu je riđa brada postala bijela. U tih 7 godina nijedan brod nije prošao pored ostrva. U 8. godini na ostrvo je došao đavo. Šta želiš? Pitao je kralja. Želim da idem kući. Za uzvrat daću ti što god poželiš, odgovorio je kralj. Želim vašu najmlađu kćer, zatražio je đavo. Ako nema drugog načina, neka bude tako. Ali povešću Lava sa sobom, ne mogu napustiti ovako odanog prijatelja. Đavo je uzeo Lavlju šapu u jednu ruku, kraljevu ruku u drugu i odletio do kraljevog dvorca. Pošto su svi mislili da je kralj Riđobradi stradao, na prijestolu je bio novi kralj. Porodice i dvorjani kralja Riđobradog bili su iznenađeni kad su ga vidjeli živog i zdravog. Novi kralj, međutim, nije htio tako lako da se odrekne svog prijestola. Protestovao je, ali je Lav pokazao zube i zarežao. I novi kralj je pobjegao, a Riđobradi ponovo zauzeo tron. Slavom pored sebe kralj je sjeo da večera. Tužnim očima je gledao svoju najmlađu kćer. Ali je znao za jedan detalj. Znao je da bi ugovor sa đavolom bio poništen, a njegova ćerka slobodna kad bi je mogao zaštititi do jutra. Kralj je pozvao sveštenika. Sveštenik je savjetovao kralju da svoju kćer sakrije iza oltara i da ona ne smije mrdnuti s tog mjesta ni pod kojim uslovima. Tako je kraljeva kćerka provela noć iza oltara. Đavo ju je pokušao nagovoriti da izađe, pretvarajući se da je on njen otac. Ali njegovi napori bili su uzaludni. Uspjela je da izdrži do jutra i spasila se. Kralj je živio mnogo godina nakon toga. Kad je umro, Lav je sjedio na njegovom grobu i 5 dana nije ništa jeo. I Lav je ubrzo nakon toga umro. Finski grb danas nosi simbol Lava, u znak sjećanja na prijateljstvo između Lava i kralja Riđobradog. Pravi se prijatelji u nevolji poznaju. Prijateljstvo, vjera i sigurnost
su vječne vrijednosti. Te vrijednosti su znane čak i životinjama. Ova finska narodna priča o vjeri i prijateljstvu je uključena i u grb zemlje. Istorijska istina o osobi ili događaju nije bitna u narodnoj priči. Prema narodnom sjećanju, kralj Riđobradi ostao je dobar vladar i nagrađen je time što je ovjekovječen u legendi.